jer su upravo socijaldemokrati uoči tog prosvjeda najviše pričali o velikoj koaliciji, iako im prije bilo prilično jasno da od nje neće biti ništa. Vi ste bili onaj koji je spominjao pašku koaliciju, uspoređivao to slično. Ništa se u tom smislu nije promijenilo. Kako bih ja mogao zanemariti činjenicu da sam 90-ih godina, 95. sjećam se, okupljao prvu koaliciju, prvu izbornu koaliciju protiv HDZ-a, onog ondašnjeg HDZ-a. Velike stranke, od nas je bila socijaldemokrata, veća stranka HSLS. Imali smo HNS u koaliciji, HSS i SDP. To je bio temelj okupljanja za kojega smo mi znali da će uz jedan pošten, predan, korektan i ozbiljan politički rad dovesti do toga da smo za 4 godine, zapravo 2000. godine, preuzeli odgovornost za Hrvatsku i kao nikada do sada u tih 4 godine otrgli Hrvatsku, digli ju sa dna, uveli u predvorje Europe, osigurali najveće stope rasta bez jedne kune bilo kakvoga novca izvana, stvorili najuspješniju vladu koju smo imali. Civilizacijski preokret smo napravili. Zanemariti to iskustvo i ne reći da je to moguće i da se to mora napraviti, nema nikakve veze sa nekakvim stranačkim bildanjem. Nema veze sa stranačkim bildanjem. Mi ovdje pokušavamo voditi ozbiljnu, odgovornu politiku. Tko se u tome nalazi, naši saveznik? Tko računa na bilo kakvo osvajanje nekakvih mjesta koje ćemo osigurati političko preživljavanje, čučanja ovdje sa jednim zastupnikom u Hrvatskom saboru, to može biti motiv nekih, ali nije motiv nas socijalista. Krešu Beljaka koji je pristupio vašoj koaliciji, sad se razgovaralo o tome da ima koalicija. Nije Krešo Beljak pristupio našoj koaliciji, nego Hrvatska seljačka stranka. Hrvatska seljačka stranka, najstarija stranka politička u Hrvatskoj koja djeluje u kontinuitetu. Osobni interes Kreše Beljaka, Davorka Vidovića, Franka Vidovića ili Nikše Vukasa ostavimo mi po strani. Koga briga za to? Mi moramo ovdje zastupati vrijednosti. To što smo sa HSS-om potpisali je zapisano u deklaraciji. Dakle, nismo trgovali, nismo pristajali ni na kakve podjele. Rekli smo načelno, da, ravnopravno, pošteno i jednako ćemo rasporediti naše najbolje ljude koje imamo u toj koaliciji. I to je načelan i ozbiljan dogovor kojega se mi držimo. Sve drugo, ja ne znam kako to sad ćemo.